Bašićem tužbu predana. Nakon što je obitelj Bašić najavila kako će, ukoliko se direktor Elektrojuga Zvonimir Mataga ne očituje do 1. listopada, protiv njega pokrenuti sudski postupak, gradonačelnik Mato Franković otkrio je kako se sastao s Matagom. I ja sam osobno zvao direktora Elektrojuga Dubrovnik, gospodina Matagu, i on je bio ovdje kod mene na sastanku i rekao sam da je grad Dubrovnik voljan pomoć navedenoj obitelji kako bi obitelj dobila struju. I da oni trebaju prema nama podnijeti zahtjev kako i na koji način ćemo mi pomoći. Ali ne možemo mi upravljati HEP-om, već HEP prema nama treba podnijeti zahtjev ako postoji problem. Dubrovački gradonačelnik odgovornost za situaciju obitelji Bašić prebacio je na HEP, jer je grad, kako kaže, odgovoran isključivo za vodu. Je li vodovod Dubrovnik doveo obitelji kuću? Vodu. Jest. Je li obitelj ima direktnu vodu? Ima. To je odgovornost grada Dubrovnika. Ne može grad i neće biti odgovoran za nešto za što nije odgovoran. Grad Dubrovnik nije odgovoran za dovođenje priključka za struju. Novi upit poslali smo i HEP-u. Zanimalo nas je hoće li HEP i dalje tražiti od obitelji Bašić da sufinancira izgradnju trafostanice ili će podnijeti zahtjev gradu koji se ponudio za sufinanciranje. Grad je voljan pomoć, ali se neće objašnjavati HEP-u ni bilo kome drugome za nešto za što nije nadležan. Da kojim slučajem ti ljudi nisu dobili vodu, onda sam ja taj na koje pitanje treba ići. Ali oni su dobili vodu. Znači, grad je ispoštovao svoje. Dubrovački gradonačelnik tako se ogradio od problema obitelji Bašić jer im ne treba voda, već struja, pa kako se čini sudbina obitelji Bašić sad ovisi o tome hoće li HEP kontaktirati grad. Podsjetimo, obitelj Bašić živi u naselju koje gradske vlasti predstavljaju kao idealno mjesto za život, ali skoro cijelo desetljeće vode bitku s institucijama kako bi dobili struju za koju su platili priključak. Krive su sve gradske vlasti za ovo što se događa. Znači, kogod vlada Dubrovnikom, kriv je. Jer ovo se je moglo davno riješiti, ovo nije. Ja sam išao i po Primorju i po Imotici dolje, išao sam po Smokovljanima. Ima kilometar kuća od svake kuća od kuće, pa imaju struju. Do 1. listopada i pokretanja sudskog postupka ostalo je tek nekoliko dana, no Mataga se po svemu sudeći obitelji Bašić i dalje nije odazvao. Svako se smije.